Bilo je to novo iskustvo za livanjsku publiku koja je, zahvaljujući svojim umjetnicima, poglavito Gavrilu Jurkiću, ali i drugim znamenitim slikarima, odrastala uz realizam i impresionizam. Ovo je za mene, mogu reći, jedno oduševljen sam, iskreno rečeno, jer ipak, dakle, ima ljudi koji imaju interesa i zanimaju se i za ovu vrstu umjetnosti. Valja istaknuti i da je jedan od osnivača umjetničke grupe Prostor Oblik Livnjak Vojo Dimitrijević. Djelovanje te grupe ostavilo je snažne posljedice jer se među ostalim pobunila protiv važeće doktrine da slikarstvo treba biti razumljivo običnom čovjeku. Oni su rekli ne, umjetnik je slobodan da se izrazi na svaki način kako on to može i zna svojim bićem, svojom mišlju, svojom emocijom i svojim zanatom. Ova izložba koncipirana je prije 2 godine i predstavljena u Lihtenštajnu, Magdeburgu i Innsbrucku. Potom je došla kući u Sarajevo, gostovala u Širokom Brijegu, a nakon Livnaće ići u Banja Luku i Bihać.